Jednostavno, rješenja su vrlo jednostavna. Ostaje nama, moramo pobijediti obe dvije utakmice i to sve što nam ostaje. Ostaje na ovim curama da daju svoj maksimum, više od toga. Ja i dalje vjerujem, apsolutno vjerujem da mi to možemo, mi smo to sposobni bez obzira u kojem sastavu igramo, samo naravno moramo biti toliko unutra. Moramo, prije svega ja govorim da su ove dvije utakmice želje. Moramo htjet više i od jednih i od drugih i onda tu želju, to htjenje pokazati na igralištu, bacanjem na svaku loptu, pomaganje u svakom trenutku, ozbiljnost u svakom trenutku i duboko sam uvjeren da onda može napraviti dobar rezultat. Evo, došli smo u tu situaciju, završnica kvalifikacija, naravno nemamo prostora za nikakve greške, desila nam se ta sa Ukrajinom na našem terenu, sada trebamo to sve ispraviti, imamo priliku, zavisimo samo o nama, realno po meni šanse su dosta dobre, moramo odigrati jako dobre dvije utakmice da prođemo ove kvalifikacije, tako da ćemo napraviti sve da to i učinimo.